Danas, četvrtak, jutro, 9 sati i 15 minuta. Juče je bio dosta hladno i vjetar. Jutros, evo, sunce ugrijalo, dosta ledeno. Negdje oko 2-3 stepena. Evo jedan zaključak. Ovdje je sad, samo kreću ovdje, a vidi ovdje, ovdje je non stop bude ovdje što prodaju voće, povrće, šta znam, a evo ga danas sve prazno. Zašto je ovo sve sad prazno, ne znam, možda čujemo neki razlog poslije. Evo tek ovdje počinje, šta, gdje su ostali boćari, povrće, sve nešto, fali. Fali. Danas je baš nekako, malo raje na pijaci i malo na ponuda na pijaci, ali se nada je ovdje najredovnija, se nada, a ona bez nje, ma hoćemo vola i treba poslati u svijet, ali da se zna, kad se nade ne bude ovdje, više nema četvrtka. Ne daj Bože nikome, brate, dragi. Jesu ovo djeca, vrtić, jel? Bambi, to malo ideš na četvrtak ili? Ne, malo smo izašli van, fin je dan. Aha, ovo lijepo, lijepo. Slava! Ne što je lijepa! Nemojte, ne nogicama, onda će se ona prepast. Nemoj, djeca! Vjetar koji je juče puho, duvao kako hoćeš. A, osjetio je okru od zgrade, mjesne zajednice. Evo sad je 15 minuta. Prije 10. Ipak se malo raje više okuplja. Djeci, dječko, šta ima? Dobro, dobro. I obično svi bježe iz hlada. Pet minuta prije Maslanci. A, evo ovdje su Bešći. Ovdje su Bešći. I ovdje među njima. I ovdje, ajmo jedan vic. I ovdje nisi ti meni pričao danas vic nikako. A sutra, ajde. A je li ovo Hando? Je li to da je Hando? Jesam, ako bol da sutra ja napustam ovu regiju. Ali moram jedan ispričati. Ajde, pa onda preslušava tamo u Americi. Evo kuri pirec. Kaže, Mujo, oženio se, ali je naučio mladu, svaki petak, kaže, ide sa jaranima, sjedi, pije, oroka se i tako petak, tako subotu, nelju mahmura i na posao. Kako pričaš to, pije, a... Svaki put, to on to tako, redovno, e, jedan petak, olešio se mrtav. I sad ga ovi donijeli, u kuću unijeli ga na krevet, svima kaže to, mlada ne zna šta će, ona ode, uzme kondom i gurne mu gusu. Kad je on jadnik ujutru ustao, ode u WC, kad je vidio, vrati se u sobu i šuti. Sjedi, gleda sad pred noć, viće mlada, Mujo, hoćeš li sa jaranima? Nemam ja više jarana. Doktor, 10 sati, Mihad otvara Maslancu, otpakiva. Aha, tako, jebi. Ja da zgorda. Ja sam sa Ivrom. Od koga Maslanca ova Nihade? Ovo je od sina Mirze za babu Ibru Memića. E, ovo je što jede, ovo je što jede najviše. Jarane. Dobro, dobro, hvala, hvala. Hvala. Izra, hvala. Da, onako preko zaloga.
ovaj, dolazi ovako lijepa na kinđurita gospođa na autobusku stancu i na vratima pita šofera koliko košta karta za ovaj sviđanj. Ali, tvoj šofer, 2,5 marke po krmači. Još samo jedno obavještenje za Raju. Raja, Joda je sutra putuje za Ameriku, a vi u Americi gledate kako ćete ga dočekati. Ako bovda, bravo. I vraćajte nam ga što prije. Što prije vraćajte, nama je dobar. Čim što više para podijeli, ali prije nadam. E, super, valja. Oni su glasali za danas.